Neka je hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Neka je salavat i selam na posljednjeg poslanika, Allahova miljenika i odabranika, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe, kao i na sve one koji budu slijedili put poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem do sudnjega dana. Poštovana braćo u islamu, cijenjeni džemate, Allah Đelešanuhu u Kur'anu Kerimu kaže, esta'idu billah, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin sadaqallahu al-azim. Allah dželle šanuhu u ovom kuranskom ajetu obavještava nas i kaže: broj mjeseci kod Allaha Đelešanuhu je 12. U Allahovoj knjizi jeume halaka semavati vel ard, na dan kada je zemlju i nebesa stvorio. I 4 od tih 12 su sveti mjeseci. To je Allahova prava vjera, to je čista vjera, to je Allahova ispravna vjera i po Allahovoj vjeri raspored je takav. Dalje Allah Đelešanuhu kaže: fela tazlimu fihinne enfusekum. I kaže Allah: nemojte u tim mjesecima griješiti. Nemojte prema sebi zulum i nepravdu činiti. A borite se protiv mušrika i nevjernika onako strogo, jako i žestoko kao što se oni bore protiv vas. I znajte da je Allah Đelešanuhu sa onima koji su bogobojazni, sa onima koji su na pravom putu. Poštovana braćo, cijenjeni džemate, približavamo se svetom mjesecu Ređebu. Na osnovu hadisa Allahovog poslanika saznajemo koji su to sveti mjeseci. Pa nas poslanik alejhi selam uči da su 3 uzastopno jedan za drugim: Zulkad, Zulhidže i mjesec Muharrem. A mjesec Ređeb je pred sami početak mjeseca Ramazana. Ovo je mjesec koji je svojevrsna priprema. Ovo je mjesec koji u nama budi posebne osjećaje. Mjesec u kojem mi osjećamo dolazak mubarek mjeseca Ramazana, mjeseca posebnih Allahovih blagodati. I ovo je mjesec u kojem se mi počinjemo pripremati. A u čemu se ogledaju pripreme? Pripreme se ogledaju u intenzivnijem ibadetu, u obraćanju Allahu Đelešanuhu, u namazu, Kur'anu, dovi, molbi, činjenju dobrih dijela. Jer ovo su sveti mjeseci zbog toga što je u njima zabranjeno ratovanje, osim ako smo napadnuti, dužni smo se braniti. Ovo su sveti mjeseci i sveti mjesec Ređeb zbog toga što je kazna za učinjeno loše djelo ili za grije teža i žešća nego u drugim mjesecima. I ovo su sveti mjeseci i zbog toga što nas Allah Đelešanuhu upozorava da u tim mjesecima prema sebi nepravdu i nasilje ne činimo, da ne griješimo. Ali isto tako, ovo su sveti mjeseci zbog toga što Allah Đelešanuhu daleko više nagrađuje za učinjeno dobro djelo. Sve to s ciljem postizanja vjerničke sreće na dunjalku i na ahiretu. Kada govorimo o mjesecu Ređebu, njegovoj najavi mjeseca Šabana i dolazak mjeseca Ramazana, oprečena su mišljenja o načinu njegovog obilježavanja. Da li mjesec Ređeb zaslužuje određenu pažnju osim toga što je sveti mjesec, ili ne zaslužuje i ne zavređuje? Istina je da je ovo vrijeme u kojem mi trebamo koristiti svaku priliku da slušamo o Allahu, da govorimo o Allahu, da se družimo sa Kur'anom,
da pojačamo svoj dobrovoljni namaz, da pojačamo svakako i svoj dobrovoljni post, da pojačamo činjenje dobrih dijela i da tražimo prilike gdje nam Allah Dželešanuhu otvara mogućnost činjenja dobrog. Ovo su svakako dani koji su prilika za nas da razmislimo prije nego što uradimo nešto što je loše. Da nam na umu budu riječi da Allah u ovim danima, u ovom mjesecu Ređebu, posebno i žestoko kažnjava za učinjeno loše djelo. I da imamo na umu to da Allah Dželešanuhu povećava nagradu za učinjeno dobro djelo. Da to bude nešto što će biti naša pokretačka snaga, pa da to vrijeme koristimo za činjenje dobra. Jer cijeli naš život na ovom svijetu je u stvari satkan i sazdan od činjenja dobra, a čuvanja od onoga što je loše. Spomenuli smo šejtanovo djelovanje i rekli da on koristi svaku priliku da naše misli zavede i odvede s pravog puta i okrene ih na činjenje lošeg. E, ovo su dani, ovo je vrijeme u kojima imamo priliku, samo što je trebamo iskoristiti, pa da se posvetimo sebi. Jer Allah Dželešanu u Kur'anu kaže, istaizubillah, fela tazlimu fihinne enfusekum. Kaže Allah, pa u tim mjesecima nemojte sebi nasilje činiti. Svaki naš grijeh je nasilje prema samom sebi, nepravda prema samom sebi, grijeh prema sebi. Jer na koncu posljedice našeg grijeha i griješenja ispaštamo prvo mi. Isto tako je sa činjenjem dobrih djela. Zasluge za učinjeno dobro djelo će se osjetiti na nama samima. To će biti nagrada kod Allaha Dželešanuhu. I ne činimo mi nikome drugom dobro i hajr, nego ga činimo sami sebi. Čovjekovo je ono što on uradi, bilo dobro ili loše. Postoje mišljenja da je mjesec Ređeb mjesec u kojem treba pojačano postiti. Pa se spominju hadisi i predaje koje nemaju karakter vjerodostojnih hadisa, da se mjesec Ređeb treba iskoristiti za poseban post u mjesecu Ređebu. Zatim da je to mjesec u kojem se klanja dobrovoljni namaz u povodu tog mjeseca. Da su to dani za koje se vezuju posebne vrste ibadeta. Sve te predaje nemaju stepen vjerodostojnosti ili vjerodostojni hadisa, ali za nas je svakako važno znati da poslanik alejhi selam nije trebao posebno govoriti ashabima o važnosti tog mjeseca ako je on bio sa njima, ako su oni bili u društvu sa njim i vidjeli kako to poslanik radi. Ne treba da poslanik alejhi selam govori ashabima o noći koja je u kalendaru rijaseta islamske zajednice obilježena kao noć Lejletur Regaib i koja se obilježava kao noć začeća poslanika Muhammeda alejhi selam. Nije potrebno spominjati važnost spominjanja poslanika i donošenja salavata na njega. Nije potrebno posebno izdvajati i spominjati dobrovoljni post u ime Allaha, dobrovoljni namaz u ime Allaha i svako dobro djelo koje činimo u ime Allaha. Dakle, nikako nam neće biti greška ako u ovom mjesecu Ređebu budemo postili nekoliko dana. Više u ime Allaha želim da postim. Nikako nam neće biti greška ako u ovom mjesecu Ređebu budemo se više družili sa Kur'anom. Ako u ovom mjesecu Ređebu ustanemo u kasne sate, uzmemo abdest i zanijetimo u ime Allaha, da klanjamo dobrovoljni namaz, noćni namaz, da se zahvalimo Allahu na blagodatima, da uputimo dovu Allahu Dželešanuhu da nas sačuva, da nas sačuva iskušenja koja su pred nama. Jer je Allah onaj koji kada nešto želi samo zato rekne budi i ono bude. Naše je da molimo, naše je da se trudimo,
da nastojimo, da pokažemo Allahu Đelešanuhu da je nama bitno to što je u mjesecu Ređebu, noć začeća poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Jer je to Allahovo stvorenje kojemu se obradovao i insanski, ljudski, i biljni, i životinski svijet. Sve mu se obradovalo. I svi su jedva dočekali njegov dolazak. I mi trebamo koristiti svaku priliku da čujemo nešto novo ili da se podsjetimo na ono što smo već čuli, ali smo zaboravili. Mnogo je obaveza pred nama. Mnogo je zadataka koji su pred nama, koje trebamo izvršiti. Pa nas onda ti zadaci i obaveze odvrate od sjećanja na Allaha, od spominjanja poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I ovo su dani i prilike kada će se na mnogim mjestima spominjati poslanik Muhammed alejhi selam, njegovo začeće, njegov dolazak na dunjaluk. I nama je važno da slušamo o poslaniku Muhammedu alejhi selam, jer je nama velika korist njegovim dolaskom ukazana. Nama kao njegovim sljedbenicima je ukazana posebna čast i počast, i bit će nam ukazana i na sudnjem danu, i bit će nam ukazana i u džennetu. Samo zato što smo njegovi sljedbenici. Samo zato što slijedimo njegov sunnet. Te počasti neće imati ni jedan narod, ni jednog drugog poslanika. Zbog toga treba da budemo radosni. Treba da budemo sretni i zadovoljni što slijedimo put poslanika, da iskoristimo svaku priliku slušanja i učenja o poslaniku i da slijedimo njegov sunnet i da iskoristimo ovaj sveti mubarek mjesec za činjenje dobrih dijela, a čuvanje od loših. Nama je poznato da je Allah Đelešanuhu određena dijela zabranio i u Ređebu i izvan Ređeba, i u Muharremu i izvan Muharrema. Ali imajmo na umu da Allah Đelešanuhu žestoko kažnjava za loše djelo učinjeno u svetim mjesecima. Upućujem dovu Allahu Đelešanuhu da nam da snage i mudrosti, da ne raspravljamo i ne vodimo rasprave o onome što nas se ne tiče, o onome što nam neće nikakvu korist donijeti. Upućujem dovu Allahu Đelešanuhu da učvrsti korake onih koji su na pravom putu, da izvede na pravi put one koji su zalutali, a ima ih mnogo. Upućujem dovu Allahu Đelešanuhu da dane mjeseca Ređeba iskoristimo na najbolji mogući način. Približit će nam se i mjesec Šaban, a onda nam dolazi blagoslovljeni mjesec, mubarek mjesec Ramazan. U mjesecu Ređebu najavit ćemo i noć Lejletul Mirađ, noć poslanikovog alejhi selam uzdignuća, o kojoj ćemo govoriti u narednim hutbama. Gospodaru, učvrsti korake onih koji su na pravom putu, a izvedi na pravi put one koji su zalutali. Amin.